domovine i obrane Vinkovaca. Ovo je dan prisjećanja, dan zahvale za sve dobro što su nam naši preci ostavili u nasljeđe tijekom naše duge povijesti, ali i dan ponosa za sve što smo zajedno stvorili kako bi Vinkovci bili mjesto jednog ljepšeg, radosnijeg, ugodnijeg življenja. Vi ste naši prijatelji, siguran sam da tome doprinosite jer svojom potporom i svem onome što činite za naš grad, činite ga baš ovako lijepim. Zato vam želim zahvaliti na dolasku i naravno posebno. Tako da, evo, još ćemo to kasnije posebno istaknuti, ali Zorane, hvala i tebi što si spojio Krapinu i Vinkovce, što će izgraditi. Mogu vam samo obećati do sljedećega dana grada da će ili u samoj izgradnji ili gotovo biti, evo, kao što ste imali priliku vidjeti u ovom videu, jedan veliki i velebni dječji vrtić. Sve to skupa je jedna sinergija koja čini Vinkovce tako uspješnim i snažnima, ali i vjerujem da i onaj naš princip stvaranja projekata, da je uvijek vinkovačka obitelj u fokusu svakog našeg projekta. Načelniče, hoće nadbiskupe, saborski zastupnici, zaslanici, gradonačelnici, načelnici, općina, državni tajnici, svi koji ste danas ovdje, zahvaljujem se na pozivu prvenstveno. Blagdan se doma i pozdravljam naravno u ime premijera hrvatske vlade, gospodina Plenkovića, prenosim njegove pozdrave i želje za daljim napretkom grada Vinkovaca i Vukovarsko-srijemske županije. Jedan dio mog života sam boravio često u Vinkovcima, bavioći se sportom, trenirajući ovdje, družeći se s ljudima iz Vinkovaca i vrijeme koje niko ne može zaboraviti, a koje su svi moji prethodnici spomenuli, a to je vrijeme Domovinskog rata, herojske borbe grada Vinkovaca, obrane istoka Hrvatske, obrane Srijema, Slavonije i Baranje. I to ne treba zaboraviti, kojeg treba spominjati upravo u vremenu Domovinskog rata. Vinkovci imaju nevjerojatnu baštinu, kulturnu, povijesnu, arheološku, nevjerojatna činjenica, stvarno nevjerojatna činjenica da je ovdje život 8000 godina bez prestanka funkcionira, raditi i baštiniti i čuvati. Želim vam sretan vaš dan, čestitam dan grada Vinkovaca i čestitam blagdan Svetoga Ilije. Hvala.